Kolegice i kolege, unatoč zabrani gospodina Zdenka Ćosića da se ovdje iskupimo i da ovdje prosvjedujemo, a u znak naše kršćanske vjere i Božje providnosti, mi ćemo, evo, crveni karton dati ovoj vladi i ovoj skupštini da im pokažemo da nisu dostojni dužnosti koje obnašaju, a upalit ćemo evo i tri svijeće da im dragi Bog prosvjetli pamet, jer mi smo prosvjetitelji, prosvjeta, znači oni koji donose svjetlo mladima, a nadamo se da će ove svijeće i da će dragi Bog pomoći da prosvjetli Bog i ovima malo starijima pamet i da i oni spoznaju zašto su ovdje, da su ovdje da služe narodu, a ne da svoj narod zlostavljaju i da ga maltretiraju i da se ovako pahato odnose prema njemu.
sindikata Naša Udba 2, svijeće su upalili Josip Milić, znači predsjednik Unije neovisnih sindikata, Mirjana Zolko ispred šuma Herce Bosne i Branimir Mihalinec, predsjednik nezavisnog sindikata Republike Hrvatske. Za našu vladu. Dragi učenici, roditelji, branitelji, umirovljenici, nezaposleni, porodilje, svi ostali koji ste nas danas došli na naš prosvjed podržati, veliko vam hvala. Ovom prilikom posebno zahvaljujemo našim uvaženim gostima, predstavnicima sindikata Alumini Mostar, predstavnicima
predstavnicima sindikata državnih službenika i namještenika Hercegovačko-neretvanske županije. Predstavnicima sindikata komunalnog Ljubuški. Predstavnicima sindikata kablara Tomislavgrad. Predstavnicima sindikata srednjih škola Herceg-Bosanske županije. Predstavnicima sindikata osnovnih i srednjih škola Hercegovačko-neretvanske županije. S nama su danas ovdje predsjednik Unije sindikata Federacije Bosne i Hercegovine, gospodin Josip Milić, i predsjednik Nezavisnog sindikata srednjih škola Republike Hrvatske, gospodin Branimir Mihalinec. Ja ću vas još jednom sve lijepo pozdraviti i ovdje ću u kratkim crtama probati iznijeti sve što je vlada radila i sve ono što nije radila u ovom periodu, ne samo ova, nego sve vlade do sad, ali ova je sad tu i s njom pregovaramo. Ta vlada nije uradila, ne uplaćuje redovno mirovinsko, to vidimo kad nam ljudi odlaze u mirovinu. Zdravstveno osiguranje, pogledajmo svoje porezne kartice gdje nema ni dinar, ni kune uplaćene, ni marke za cijelu prošlu godinu. Regres za prošlu godinu koji je trebao biti isplaćen prošle godine u 7. mjesecu još nije isplaćen. Naknade za topli obrok i troškovi prijevoza najprije su protivzakonito umanjeni i sad nam još kasne po najmanje mjesec dana. Većini djelatnika nije obračunat niti isplaćen dio toplog obroka i troškova prijevoza za siječanj. Honorari kasne po pola godine i više. Djelatnice koje su na porodiljnom dobivaju naknadu kad im djeca prohodaju. I kasnije, što kažu, i ako se ovako nastavi, vlada neće trebati štedjeti. Jer već imamo u prvom osnovne negdje oko 400 učenika manje na nivou Španije nego u prvom srednje. Šta je vlada napravila? Smanjila je plaće za više od 100 maraka u prosjeku. Raspustila školske odbore u trajanju od oko 2 godine da bismo kroz povjerenstva radili šta smo radili. Poništila pravilnik o prijemu djelatnika, kažu da ne valja jer plaćaju velike sudske troškove. A zašto? Zato što je primljen 19. a ne prvi sa liste. Djecu u prvom razredu proglasili su genijima, te im skratili nastavnu godinu. Uveli su sezonske radnike u škole, znači radnike koji rade od 1.2. do 1.6. poslije mogu na more. Uveli su poticaje za podobne, raspisali su natječaj koji su trajali par sati. Sve što je ova vlada radila i prethodne je da zbrine podobne kroz poticaje, prijeme bez natječaja i na druge načine. Vlada nam priča o dugu koji je napravila prethodna vlada. Nek nam fino naprave ispis na kraju svake godine koliki je dug županije, pa ćemo vidjeti šta je koja vlada radila i koliko je koja ukrala. Tako je! Tako je! Zato tražimo da vlada povuče odluku o smanjenju plaće, izvrši sve zaostale uplate po primanjima prosvjetnih djelatnika, te uspostavi dijalog, a ne kao do sad uzmi ili ostavi. Jer 90% ljudi ne zna da su pregovori trajali samo 5 minuta. I to, ili hoćete da svima isto režemo ili da režemo plaću. Nikakvih drugih pregovora ili ponuda vlade nije bilo i ako se stalno kunu u neka socijalni dijalog ili nešto deseto. Ako se ovo ne izvrši, sindikat će koristiti sva svoja zakonom dopuštena sredstva da ostvari svoja prava. Hvala.
sindikat zaposlenika kliničke bolnice Mostar. Prije par godina sindikat zdravstva je imao slične probleme koje smo mi bili prinuđeni rješavati na najnepopularniji način, to jest štrajkom, koji je tada nakon 4 mjeseca teške borbe urodio plodom. U ovo vrijeme, kada i sa isplaćenim osobnim dohotkom ljudi ne mogu sastaviti kraj s krajem, žalosno je da ste došli u situaciju da se štrajkom morate boriti protiv umanjenja i onako niskih osobnih dohodaka, kao i za najosnovnije zakonske obveze poslodavca, kao što su uplate doprinosa i druga prava. Mi, članovi sindikata kliničke bolnice Mostar, kao i njegovo predsjedništvo, u potpunosti vas razumijemo i podržavamo da u vašim zahtjevima istrajete do kraja. Sindikat zaposlenika kliničke bolnice Mostar. Ovo je jadno i tužno, ali je ponosno. Budite ponosni i izdržat ćete. Izdržali su i djelatnici Šuma Herceg Bosne puna 56 mjeseci bez plaće. Od 2007. bez zdravstva i mirovinskog i ostalo. Zašto prosvjedi školaraca? Što će njima školovani ljudi? Kad se škola i fakultet može završiti za 2 večeri. Tako je! Moj prethodni kolega malo prije reče vlada je uradila to, nije uradila to, nisu uradili ništa. Njihova je uzrečica i kletva da Bog da se ne makli s ovog mjesta. Što će im matični brojevi novorođenčadi? Ne trebaju im. Biće oni brojevi samo kad bude vrijeme glasanja. Kada će im gospodin Lijanović obećati po 100 maraka koji nikada neće dati? Samo da glasa. Pa mu malo jedna fotelja, pa je sjeo i na drugu. Sad ću se vratiti malo na Šume Herceg Bosne. Osobno sam pregovarala sa gospodinom Lijanovićom, premda mi se gadi izgovoriti to gospodin, jer nisu za mene više gospoda. Gospoda ima neko dostojanstvo, ima ljudsku riječ, boje se Boga, ovi se ne boje nikoga. Pa mi tako gospodin Lijanović stručno politički kaže, nisam ja dotjerao Šume na ove grane gdje ste sada. Ali si gospodine Lijanoviću znao u kojim su jadima Šume Herceg Bosne i opet si zasijao u fotelju, prelijepio se ko sekundarnim ljepilom i ne odustaje. Kako nam vlada, što reče malo prije gospođa, neće dobiti poticaja porodilje kad djeca pođu u školu, nego kad se budu udavale, ako se imale za... Jer narod iseljava, ide trbuhom za kruhom. I tako bi vas lijepo pozdravila i dala vam moralnu podršku od djelatnika Šuma Herceg Bosne koji su paćenici i prošli su svu golgotu, ali ipak se ne predajemo, nemojte se predat, gledam usput gore do vlade, piše na par radnji, izdaju se, valjda se izdaju u najam, ko će kad svi zatvaramo. Ja bih jedan veliki natpis stavila na vašu zgradu vlade, izdali su nas. Samo još jedna jedina rečenica, kaže mi se borimo da za Europu, ne možemo mi u Europu, mi smo različiti od Europe.
Evo razlika jedna, samo jedan primjer. Evropski čobani čuvaju ovce, a naši čobani čuvaju fotelje. U potpunosti podržava vaše aktivnosti. Jako nam je žao što nismo mogućnosti organizirano nazočiti vašemu skupu. Budite hrabri i istrajni. Lijep pozdrav, predsjednik sindikata učitelja u Hercegovačko-neretvanskoj županiji, gospodin Slavko Lauš. Drage sestre i braćo, drage drugarice i drugovi, prosvjeduje se u Zagrebu, Sarajevu, Banja Luci, Mostaru, svugdje ispred zgrade vlade ili ispred zgrade parlamenta. Jedina dva mjesta u kojima je zabranjen prosvjed pred vladom u Europi 21. stoljeća su Moskva i Široki Brijeg. Gospodin Putin i gospodin Ćosić. Treba otvoreno reći da je u Širokom Brijegu na dijelu diktatura. Ekscelencija Zdenko Ćosić ne dopušta da ga netko uznemirava u njegovom silnom radu u ovoj zgradi. E pa neće moći, gospodine Ćosiću. Preuzeli ste vlast, morate preuzeti odgovornost. U školama Zapadnohercegovačke županije se provodi mobbing, zastrašivanje, ucjene. Ljudi su doslovno u strahu. Sve to ima jedan krajnji cilj, uništiti sindikat u temelju kako bi vlast mogla raditi šta god hoće u ovoj županiji. Ali nećemo li to dopustiti? Adolf Hitler je došao na vlast u siječnju 1933. Odmah je naredio svojim batinašima da se obračunaju sa sindikatom i već u svibnju u Hitlerovoj Njemačkoj nije bilo ni jednoga sindikata. Da bi pokorio Europu, prvo je uništio sindikate u Njemačkoj. Danas u Zapadnohercegovačkoj županiji nisu na djelu batinaši, ali psihičko zlostavljanje po školama zasigurno ima isti cilj kao i u Hitlerovoj Njemačkoj, uništiti sindikat. Ali mi znamo da im to neće proći. Žilav je ovaj narod, revitalizirat će se i pred Tenkove je govor ustao, pa staće i pred Zdenka Ćosića. Revitalizirat će se sindikat i bit će jači nego ikad prije. Tako je! Svi se mi jako dobro sjećamo riječi kleptomana Ive Sanadera, koji je sindikatima poručio moramo stezati remen. U isto vrijeme u svom je podrumu skladište umjetnine u vrijednosti od nekoliko milijuna maraka. Princip je sličan i danas ovdje. Sve su ostalo nijanse. Nesposobna i korumpirana vlast je očito svjesna da je ovaj mandat koji je dobila jedini, pa se želi za ove 4 godine obogatiti i nakresti za čitav život, a sve to preko leđa naroda. Prosvjeti, policiji, službenicima su plaće smanjene, ali se svojih privilegija nisu odrekli. Prodajte službena vozila, gospodo, otpustite vozače i savjetnike, štedite na svojim privilegijama. Nakon toga bi se dalo razgovarati o smanjenju plaća. Onda bi se vidjelo da je to vlada koja radi za opće dobro, a ne samo za osobnu korist. Prosvjeduje se ovih dana u Sarajevu, Banja Luci, Mostaru, Širokom. Iako su razlozi prosvjeda različiti, jedan je zajednički nazivnik koji je izveo sve te ljude na ulicu. Muka i nepravda. Ali ima i ona naroda, na muci se poznaju junači. Tako je danas ovdje, ovo je jedan novi početak, jedan novi zamajac sindikata u Zapadnohercegovačkoj županiji, da se pokaže da se može i da se hoće i da će se izaći i da će im se reći da ne mogu raditi što hoće, što su naumili, da će pljačkati do nule volje ovaj narod, a sebi zgrtati i sebe bogatiti ko njihov dragi vođa koji je danas u Remetincu, Ivo Sanader. Dragi drugarice i drugovi, za kraj želim vam poručiti, ustrajmo, ovo je prvi od prosvjeda, idući treba biti u Ljubuškom, u Grudama, u svim mjestima Zapadnohercegovačke županije, to ćemo i mi iz Mostara, podržat ćemo vas opet ako treba. Ne smijemo stati, moramo nastaviti još žešće i još jače. Pokazali smo da možemo dostojanstveno kako i priliči našoj struci. Nadam se drugi put da neće policija biti ovdje samo u svojstvu da osigurava ovaj skup, nego da će i njih barem 50 ili 100 izaći, jer oni su u istoj poziciji kao i vi.
smanjena im je plaća isto. Također i državni službenici koji su kad smo prolazili pored njihove zgrade rekli imamo našu podršku. Skupite hrabrost i izađite. Ne treba nam vaša podrška iz zatvorenih prozora. Izađite i vi zajedno s prosvjetarima i podržite ih. Hvala vam. Znači, pozdravljam vas i izražavam podršku aktivnostima koje poduzimate s ciljem zaštite prava i interesa zaposlenih u obrazovanju. Uz žaljenje što nisam trenutno fizički s vama, ovako vam upućujem želje da protest poluči potpuni uspjeh. U suprotnom, od vas zahtijevam potpuno jedinstvo i istrajnost, jer kao iskusan sindikalni aktivista znam s kim imate posla. Oni ne mogu shvatiti značaj posla koji obavljate i položaj u koji su vas doveli. U borbi s takvima samo potpuno jedinstvo i upornost daju rezultate. Predsjednik sindikata Ejup Mujić. Dragi prijatelji, nastavnici, nastavnice, učenici, roditelji i svi koji dajete potporu sindikatima obrazovanja županije u borbi, pravednoj borbi za svoja prava. Ovdje sam da osobno prenesem podršku i potporu preko 11.000 članova nezavisnog sindikata zaposlenih u srednjim školama Hrvatske. Istovremeno prenosim i podršku i potporu preko 28.000 članova sindikata hrvatskih učitelja. Vaša vlada, kao i sve vlade, kažu obrazovanje je najvažniji segment našeg života. Prvo im je na jeziku, ali prvo za kresanje. To vi ne smijete dopustiti. Vi morate vladu naučiti, učitelji ste, da obrazovanje nije trošak. Nije trošak koji se prvo treba kresati kada se nema novaca. Da ulaganje u obrazovanje je najisplativije ulaganje, bolje nego ulaganje u bilo kakvu dionicu. A ulaganje u obrazovanje je ulaganje u budućnost vaše županije. Bez obrazovanja vas više neće biti. Vaša borba za prava je pravedna. Vašu borbu morate voditi svi zajedno. I svi iz cijele županije imat ćete potporu iz sindikata iz Republike Hrvatske u toj borbi. Ono što nikako ne smijete vi članovi sindikata zaboraviti, bez borbe niko vam ništa neće ponuditi. Ukoliko vi ne vrisnete, nitko vas neće čuti. Vaš visak mora biti glasan, jasan, tako da oni dobro čuju. I za kraj, tko se nije spreman boriti za svoja prava, već ih je izgubio jer ih nije niti zaslužio. Borite se za svoja prava. Dana 14.5.2013. godine u 12 sati od strane sindikata osnovnih i srednjih škola općine Široki Brijeg najavljen je mirni prosvjed u Širokom Brijegu na trgu širokobrijeških žrtava. Ovim putem u ime uposlenih u tužiteljstvu Županije Zapadno-Hercegovačke, Općinskom sudu u Širokom Brijegu, Općinskom sudu Ljubuški, na Županijskom sudu Široki Brijeg, članova nezavisnog sindikata državnih službenika i namještenika u organima državne službe u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj. U osnivanju izražavamo bezrezervnu podršku najavljenom mirnom prosvjedu. Istom se pridružujemo te ostajemo i dalje ustrajni u zajedničkoj borbi za naša prava. Bravo.
Marija Skolko, u ime nezavisnih sindikat državnih službenika i namještenika u organima državne službe u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Privodimo kraju s jasnom porukom da je ovo početak, a ne kraj naše borbe. Novi prosvjedi u još većem broju i jačem duhu. Pozdrav svima i još jedno veliko hvala.